Dakle, noćas negdje oko 1 sat prema posljednjim informacijama, oni koji čuvaju nasipe primijetili su da voda kroz nasipe protiče. Riječ je dakle o zemljanom nasipu koji je prije 3 dana izgrađen ondje kako bi očuvao imovinu ljudi, iako je riječ o nebranjenom području, tamo su samo vikendice i taj se nasip dakle počeo se kroz njega voda probijati. Istog trena upućeno je 100 vojnika, potom još 30, 70 ljudi iz Hrvatskih voda i hidrogradnje saniraju štetu, dovoze vreće s pijeskom. Već je ondje ugrađeno 25.000 vreća s pijeskom kako bi se taj dio obranio. Dakle, to je mjesto nekih 15 km uzvodno od Osijeka na rijeci Dravi i ondje su u slučaju visokog vodostaja uvijek takvi i slični problemi. Drava i dalje raste, prešla je onu granicu od 500 cm, što znači izvanredne mjere obrane od poplave. Mi se u ovom trenutku nalazimo na Dunavu, na nasipu gdje je vodeni val jučer ušao u Hrvatsku. I dalje se pomno promatraju nasipi. Bitno je da oni izdrže narednih dana jer se visok vodostaj očekuje barem još 10 dana ili 2 tjedna. A taj sustav nasipa i sustav obrane od poplave na Hrvatskom istoku danas obilazi i predsjednik Republike Ivo Josipović. On je otprilike prije pola sata posjetio i ovdje Batinu. Evo što nam je izjavio. Moram reći da je ovo ozbiljna prijetnja za ondašnje stanovništvo i infrastrukturu i objekte, ali isto tako moram reći da su pripreme za obranu odrađene vrlo dobro, odlično, da postoje puna pripravnost i učinjeno sve što je trebalo i što je bilo moguće. Zato evo čestitam svima i civilnim i vojnim strukturama na odličnom radu. Dobra je zapravo vijest da vodostaj Dunava kod Batine opada, neka 4 cm smanjio se Dunav od jutros, što znači da je vodeni val krenuo prema izlasku iz Hrvatske. Sada slijede Aljmaš, dalje Vukovar i negdje u nedjelju navečer Ilok kada bi ovaj vodeni val trebao napustiti Hrvatsku.